Pozdravljam povjerenicu Georgijevu i čestitam izvjestiteljima, kolegi Janu Olbrihtu i kolegici Izabel Tomas. Revizija višegodišnjeg okvira proces je u kojem se pitamo postižemo li zaista zacrtane ciljeve na razini Europske unije i odgovara li postojeća raspodjela sredstava izazovima pred kojima smo se našli. Naši ciljevi su jasni, veća zaposlenost, veća obrazovanost stanovništva, socijalna uključenost, smanjivanje siromaštva, ujednačen razvoj, inovacije, tehnološki razvoj, digitalizacija, veće investicije, jačanje poduzetništva itd. Novi izazovi na koje moramo odgovoriti su isto jasni i istaknuti u izvješću. Migracije, terorizam, ogromna nezaposlenost mladih, kriza u poljoprivredi. Kako s postojećim izvorima sredstava zadovoljiti rastuće potrebe? Smatram da odgovor nije povećanje vlastitih prihoda ili smanjenje nacionalnih omotnica. Odgovor je u većoj sinergiji između različitih instrumenata koje kroz višegodišnji okvir provodimo. Odgovor je i u većem zajedništvu i povezivanju s nacionalnim proračunima kako bi evropski proračun bio dodana vrijednost u rješavanju nacionalnih i zajedničkih evropskih izazova. Hvala.